Drugi zadatak. Na tijelo djeluju dvije sile u istoj ravnini. Sila F1 jednako 5 njutna djeluje prema sjeveru, a sila F2 jednako 3 njutna prema zapadu. Kolika je ukupna sila na to tijelo? Pa ajmo si skicirati kako to izgleda. Znači u središtu imamo nekakvo tijelo i gore imamo sjever, dolje imamo jug, lijevo je zapad i desno je naravno istok. Kao što nam kaže, prva sila djeluje prema sjeveru, pa ću ja označiti ovako crvenom bojom. Znači to je naš F1. Dok druga sila djeluje prema zapadu i ona iznosi 3 njutna, pa je ovo tu F2. Sada nas se traži rezultantna sila, odnosno ukupna sila. Kao što znamo, sile su vektori, pa ćemo rezultantnu silu dobiti tako da povučemo ravne linije ovako i onda će rezultantna sila zapravo biti ova dijagonala ovdje. Ono što će nas iduće zanimati je kako možemo dobiti iznos te sile. Pa pogledajte, imamo pravokutan trokut. Znači ova stranica tu lijevo će biti jednaka iznosu sile F1, a ova dolje stranica jednaka iznosu sile F2, što znači da ćemo moći iskoristiti jednostavno Pitagorin poučak. Znači rezultantna sila je hipotenuza i imamo dve katete, pa ajmo to i napisati. F rezultantna na kvadrat će biti F1 na kvadrat plus F2 na kvadrat. To sada možemo korijenovat s obzirom da tražimo iznos rezultantne sile, pa ćemo dobiti da je F rez jednako korijen iz F1 na kvadrat plus F2 na kvadrat. I samo još moramo ubaciti brojeve, pa imamo da je F rezultantna jednaka korijen iz 25, znači to je 5 na kvadrat, plus 9. 25 plus 9 je jednako 34, pa imamo da je to korijen iz 34. A kada ubacimo u kalkulator koliko iznosi korijen iz 34, dobit ćemo da je to 5,83 i s obzirom da je ovo sila, mjerna jedinica će biti njutni. I s time smo došli do našeg konačnog rješenja, odnosno možemo vidjeti da nam je to ponuđeno u odgovoru pod C, pa će to biti točan odgovor.